raspisao, traži da se sastanete oko imenovanja čelnog čovjeka vojno-obavještajne agencije. Što mu odgovarate? Pa gledajte, što se tiče te teme, ona zavrijeđuje isto malo vremena. Gledajte, i ona nam uzima vremena kao i ove druge teme, a mislim da ste vidjeli današnju sjednicu vlade koliko tema je na njoj bilo. Što se tiče čelnika vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, Vlada Republike Hrvatske je preko ministra Banožića, koji je sukladno zakonu o sigurnosno-obavještajnim agencijama nadležan za upućivanje prijedloga, poslala predsjedniku Republike prijedlog u vezi imenovanja gospodina Mije Validžića još u veljači. Čovjeka koji, kako je on rekao, ovo je svoje osobne presici, dakle, vodite računa da osim plina i priuštivosti energenata mi se moramo baviti i sa predsjednikom Republike, koji primjerice istog ministra obrane, koji je poslao prijedlog zajedno nakon dogovora sa mnom, gospodinu Validžiću, koji je trenutno na čelu obavještajne uprave glavnog stožera Hrvatske vojske. Dakle, riječ je o hrvatskom časniku, pripadniku antiterorističke jedinice Lučko, pripadniku Hrvatske vojske, policije ranije, koji je bio i zapovjednik gardijske oklopne motorizirane brigade. Čovjek sa svim referencama da obavlja posao čelnog čovjeka VSOA. Mi smo jučer čuli da je vlada nekoga, misli na Validžića, bacila preko plota. Sme dobro čuli. Dakle, predsjednik Republike koji za sebe voli govoriti da je vrhovni zapovjednik, kaže za čovjeka kojeg je on nedavno potpisao da bude prvi čovjek obavještajne uprave u glavnom stožeru Hrvatske vojske, da smo mi njega bacili preko plota. E vidite, za razliku od njega, mi poštujemo proceduru, poštujemo zakon, poštujemo Ustav. Isti Milanović koji je silovao hrvatski Ustav kada je nametao suprotno zakonu prijedlog profesorice Đurđević za predsjednicu Vrhovnog suda. Sjećate se toga. I sad on nama soli pamet, a javnosti, da je on taj koji štiti sustav i Ustav i proceduru. Stvari su potpuno suprotne. Upravo je vlada ta koja je na vrijeme, sukladno zakonu, predložila imenovanje kompetentnog čovjeka koji je na čelu trenutno ustrojstvene jedinice u okviru Ministarstva obrane koja je najbliže onome što radi Vojno-sigurnosno-obavještajna agencija, koja je, by the way, dio Ministarstva obrane. To nije posebna agencija koja je van sustava Ministarstva obrane. Dakle, ona je u sustavu Ministarstva obrane. Budući da mandat gospodinu Kinderu ističe za nekoliko dana, mi smo već pripremili, a o tome je informiran njegov savjetnik za pitanja sigurnosti i obrane, gospodin Lozančić, to mu jučer prenio potpredsjednik vlade nadležan za nacionalnu sigurnost, pripremili način kako da se ovlasti jednu osobu u sustavu Vojno-sigurnosne obavještajne agencije, koja bi obavljala one poslove koje suprotno zakonu može obavljati, dok se ne postigne dogovor o čelniku VSOA. Sad moramo malo uključiti politički segment. Mi smo u proteklom vremenu, kad je riječ o Ministarstvu obrane, vidjeli niz, ali apsolutno niz primjera, gdje je ministar obrane predložio predsjedniku Republike sukladno zakonu niz kadrovskih rješenja koja tamo stoje, sjede i na njih se Milanović obuši. Dakle, Mijo Validžić, brigadni general, 5 mjeseci prijedlog stoji. Krešo Tuška, general bojnik, prijedlog za direktora glavnog stožera oružanih snaga, prijedlog stoji. Slaven Zdilan, prijedlog za zapovjednika Hrvatskog vojnog učilišta, prijedlog stoji. Ante Tolić, za predstavnika vojnog Hrvatske pri NATO-u, prijedlog stoji. Milan Blažević, prijedlog za dužnost zapovjednika obalne straže, prijedlog stoji, vjerojatno već više od 2 godine. Kasnije čak predložen isti časnik da ide za vojnog izaslanika u Ujedinjenu Kraljevinu, prijedlog stoji.
Dakle, teret zastoja je na Milanoviću. Kad je riječ o prijedlozima za veleposlanička mjesta, prijedlozi koje je Ministarstvo vanjskih poslova artikuliralo još prije 3 godine, koji su mu neformalno dostavljeni, bili su ovako lakonski odbačeni sa tezom 50-50. Teza 50-50, ne znam gdje živi, u nekom virtualnom svijetu njegovog zamišljenog načina poimanja kako je to bilo prije i kako je bilo do njegovog izbora za predsjednika Republike. U tom trenutku mi smo bili spremni za razgovore, poslali neformalno prijedloge niza veleposlanika i to ljudi koji su bili, čak neki od njih i ministri vanjskih poslova, prije toga su obavljali diplomatske dužnosti, a neki od njih i veleposlaničke. Oni su odbačeni, okvalificirani kao nekakvi HDZ-ovi prijedlozi koji su se valjda u HDZ-u formirali. I na načelu 50-50, on je taj, to je sad jako važno za moje kolege, bivše diplomate, da je on taj koji je omogućio daljna imenovanja za veleposlanike, produljio mandate onima koji su sada na mandatu, mnogi od njih su i zadovoljni s time, ali upravo tim pristupom, koji nikada prije nije postojao, to možete pitati sve bivše predsjednike i premijere, da li je ikada bio sistem 50-50? Ne, uvijek su bili razgovori benevolentnih ljudi, ljudi razumnih, gdje se moglo dogovoriti, ali kada neko a priori kaže ne, ne, 50-50, suprotno dosadašnjoj praksi i otkloni prijedlog, e onda smo u situaciji da svi daljnji pokušaji završavali na tome da je u toj floskuli koja nema utemeljenja niti u zakonu, niti u praksi, koja bi u konačnici proizvela varijantu njegovih i naših veleposlanika, što je nevjerojatno za državu, došli u situaciju da veleposlanici nisu imenovani. Ista stvar.